i pozdravljamo ga još jednom. Matijas, dobro jutro. Dobro vam jutro. Ove godine se u Tolisi kod Orašja obilježava 200. godišnjica prve pučke škole u Bosni i Hercegovini. O tome ću ovog jutra razgovarati s mojom gošćom, ravnateljicom osnovne škole Fra Ilije Starčevića iz Tolise, gospođom Natašom Oršolić. Dobro vam jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program Federalne televizije. Dobro jutro i hvala vam. Evo na početku odmah prvo pitanje, ako možete nešto reći o povijesti škole te o samom Fra Iliji Starčeviću. Fra Ilija Starčević je Franjevac, rodom iz Donjeg Vrhića, koji je bio župnik Župe Tolisa i 1823. godine dobio je odobrenje i sagradio prvu odvojenu školsku zgradu. Ta školska zgrada nalazila se u samom centru sela, bila je u blizini tadašnje crkve. Bila je to skromna zgrada, takozvano učilište, koje je imalo jednu učionicu, drvarnicu i trijem. Pohađala su je sva zainteresirana djeca iz Tolise i onih sela Kostrčaja i Donje Mahale. Doveo je učitelja Iliju Boričića, civila iz Republike Hrvatske, a od samog početka radilo se po nastavnom planu i programu koji je donešen iz Slavonije. Kroz 200 godina povijesti škole mijenjane su zgrade, građene su 4 zgrade na različitim lokalitetima sela. Sada se mi trenutno nalazimo u 4. Na koji način se ove godine obilježava 200. obljetnica škole? Pa niz je aktivnosti koje su planirane za ovu godinu, jer je to veliki jubilej kako za nas, tako i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Ja ću istaknuti samo neke od njih. To su tiskanje 3 književna djela, spomenice prve pučke škole. Druga je monografija o Fra Iliji Starčevića, autora Mate Nedića, i treća je zbornik radova koji će biti rezultat interdisciplinarnog skupa u Samostanu, znanstvenog skupa u Samostanu. Pored tih tiskanih dijela, niz je drugih aktivnosti čiji su nositelji uglavnom djelatnici, učenici i roditelji osnovne škole. Pa to su, likovne i literarne izložbe, etnomuzej koji je u pripremi trenutno, pa likovna kolonija, oslikavanje zidova, veće umjetnosti, književne, slikarske i glazbene. Pripremamo vremensku kapsulu Dana otvorenih vrata, smotru stvaralaštva svih škola Županije Posavske, te natječaj na kojem će moći sudjelovati, natječaj za likovne literarne radove na temu 200 godina škole, na kojem će moći sudjelovati svi učenici, odnosno sve škole iz Bosne i Hercegovine. U tijeku je izrada i poštanske markice. Glavni nositelji ovog projekta su Franjevački samostan Tolisa i osnovna škola Fra Ilije Starčevića Tolisa, naravno uz svesrdnu pomoć Vlade Županije Posavske, Ministarstva prosvjete, znanosti, kulture i športa, Zaklade Tera Tolis i mnogih drugih ljudi koji su zaista bili spremni pomoći. Kroz 200 godina mnoštvo je učenika prošlo kroz ovu školu. Ima li među njima nekih poznatih, značajnih imena? Pa kroz svoju povijest škola je iznjedrila jako puno poznatih osoba. Bilo je tu jako puno doktora znanosti, prosvjetnih djelatnika, doktora medicine, jako puno glazbenika, književnika, svećenika i običnog posavskog naroda, tako vrijednog posavskog naroda prije svega. Tako da ja ovom prilikom ne bih izdvojila nikoga u stvari, ali bih istakla ono što je zajedničko njima svima. Gdje god da odu, što god da rade, svi su oni u svom polju djelovanja vrlo vrijedni i vrlo aktivni i promiču kulturu, tradiciju i običaje ovog kraja, i svako od njih s ponosom kazuje da je upravo njihova škola prva pučka škola u Bosni i Hercegovini. I evo na koncu još kratko ako može, koliko danas škola broji učenika, smanjuje li se taj broj samim ovim iseljavanjem? Pa škola trenutno ima 176 učenika, raspoređenih u 13 redovnih i 1 pripremni odjel. Najveći pad broja učenika zabilježen je nakon poplave 2014. godine kad je došlo do tog masovnog iseljavanja. Sada broj učenika lagano opada, ali je to najviše uzrok to što mladi ljudi idu na školovanje, na fakultete, u veće gradove, u veće centre i tamo ostaju i osnivaju obitelj. Vrlo mali broj mladih ostaje ovdje u selu, stoga je broj djece koji su dorasli za upis u 1. razred jako mali.
U redu, hvala vam puno što ste gostovali u jutarnjem programu Federalne televizije. Hvala vam. S ovom zanimljivom pričom iz Posavine došli smo do kraja našeg jutrošnjeg javljanja. Već narednog četvrtka čeka vas nova zanimljiva priča iz ravnog dijela Bosne i Hercegovine. Hvala Matijas tebi, hvala tvojoj gošći, kao što si rekao, vidimo se naredne sedmice.